Dobar dan, dragi slušatelji. Slušate školski radio Osnovne škole Kralja Tomislava. Iz programa izdvajamo radijsku emisiju Razgovori s Paulinom P. Dragi slušatelji, danas razgovaramo s našom prijateljicom Paulinom P. Kako joj je bilo u mjesecu rujnu? Ja sam Paulina P. U mjesecu rujnu mi je bilo super. Bilo je puno zgoda, zabave, učenja i upoznala sam puno prijatelja. Kako? Je li ti bilo lijepo plivati sa Anom i Šimom? Bilo mi je lijepo plivati sa Anom i Šimom. Upoznala sam Anu i Šimu na moru. Kad sam bila s mamom i tatom na moru sam upoznala Anu i Šimu i oni su me naučili skakati u vodu i plivati. Kakav ti je bio mjesec rujan? Mjesec rujan mi je bio zabavan, puno sam učila, bio je uglavnom dobar. Je li tvoj novi učitelj dobar? Moj novi učitelj je dobar, puno sam naučila u mjesecu rujnu od njega. To nam je novi učitelj, ima lijepe oči, ima kratku kosu, ne nosi naočale i dobar je. Je li ti fali sunčanje na plaži? Pa meni u mjesecu rujna je bilo odlično da se sunčam na plaži, ali da, malo mi fale sunčanje na plaži i malo škola mi je sad već počela, pa bi se ja radije vratila na praznike i to je to. Popričali smo sa Paulinom. Je li studeno ili je hladno? Kad je sunčano, idete li na izlet? Kad je maglovito, želite li novi kaput? Pa, meni je više studeni nego hladno, a kad je sunčano idemo na izlete, volimo ići na izlete i kupit ću novi kaput kad bude bilo maglovito ili kišovito. A gdje si našla svog psa? Našla sam ga u jednoj staroj kući gdje su moji prijatelji mislili da je to kuća duhova, ali sam se ja onda ohrabrila i ušla u nju i onda sam se zaderala, a oni su mislili da sam vidjela duha, a zapravo sam vidjela psa. Bio je maleni, nazvala sam ga Kramenko. Bio je žute boje i bio je glasan. Što misliš o zimskim praznicima? Pa, brzo su mi prošli, bilo mi je dobro i nisam jedva čekala školu. Voliš li klizati? Volim klizati, dobro mi ide. Za Božić sam dobila klizeljke. Voliš li se grudati? Volim se grudati. Kako je bilo vjenčanje? Dragi slušatelji, danas vodimo razgovor sa Paulinom P. Veljača je. Drugi mjesec je najkraći mjesec, pogotovo najluđi. Draga Paulina, drago nam je što smo te mogli primiti u goste. Kako ti je bio mjesec veljača? Pa bio je super, kratak, ali i jako lud zbog maškara, Valentinova i mačaka. U što si se maskirala? Pa maskirala sam se u princezu. Za
Zašto si prekinula s Lukom? Prekinula sam s Lukom jer on se maskirao Batmana i bilo je još puno Batmana i ubila sam krivog, pa se on naljutio na mene pa smo se prekinuli. Samo, Paulina, imam pitanje za tebe. U čemu si najbolja? Pa najbolja sam u graničaru. Ok. Zašto ti se Ana ne sviđa? Ana mi se ne sviđa jer mi je oduzela svu pažnju. Voliš li Pepija? Pa volim Pepija, ali na kraju postane malo nestašan mačak. Pa Veljača i Valentinovo je uskoro. Ko će ti biti partner za Valentinovo? Pa bit će dječak Ratko. Koliko ti se on sviđa? Pa Danas, dragi gledatelji, danas ćemo gledati emisiju Dnevnik iz Pauline P. Danas nam je u goste došla Paulina P. Ja sam rođena u svibnju. A kad si ti rođena? Ja sam rođena u listopadu. Paulina, zašto voliš svog psa Flokija? Zato što on voli mene i ja njega i zato jer je dobar prema meni. Zašto? Zašto su ti se mama i tata posvađali? Mama i tata su mi se posvađali zato što im je trebalo prostora, a oni ga nisu imali. Je li ti bilo hladno ili toplo u svibnju? Pa, bilo mi je više hladnije. Kako ti je bilo mjesec svibanj? Svibanj mi je bio super mjesec. Što se posebno dogodilo u svibnju? Konačno sam dobila psa. Da. Kako sam se nazvala svog psa? Nam je dao opis mame. Ja sam naslikala mamu,
ali kad je moja mama došla na izložbu, imala je plavu kosu, a ne smeđu i onda sam bila malo tužna, ali mi je učitelj rekao da joj jako lijepo stoji plava kosa. Kako ti je bilo u mjesecu lipnju?